Dakle, koverta je tu i odgovor na dilemu koje je to novinarsko pero i ime bilo najuspješnije u toku 1993. godine. Žiri Saveza novinara Republike Bosne i Hercegovine je većinom glasova donio odluku da se za novinara 1993. godine proglasi Senad Hadžifejzović, novinar Televizije Bosne i Hercegovine. Čestitam. Predsjednika poselamio, on nije moglo doći, ja sam kontaktirao. Evo, hvala lijepo. Je tu sve? Ja mislim, bit će još. Hvala vam lijepa na ukazanoj časti i povjerenju. Ja se iskreno nadam da to što je gospodin predsjednik Izetbegović pokrovitelj ove nagrade, to što mi je ministar u vladi dr. Karić uručio nagradu u ime gospodina predsjednika, neće zlobnici protumačiti, daleko je bilo da smo državna televizija. Nadam se. Meni je organizator Miro Katurić rekao da moram da govorim pola sata narednih, tako da sam udalio da vam odvodim uživo dnevnik ili da kažem nešto prigodno i lijepo. Ja prvenstveno sve ove nagrade zaista shvatam bez lažne skromnosti kao nagrade mom kolektivu Radio-televizije Bosne i Hercegovine i mojim kolegama koji sa mnom rade već 2,5 godine u ratu. Što naravno ne znači da ću s njima podijeliti ovaj novac. Želim da kažem nešto što je, mislim, veoma važno da kažem i nešto do čega mi je stalo i nešto što je bila odluka da ostanem ovdje, mada tu u suštini se ne radi o odluci. Želim da kažem da mi je od svega ovoga draže što su sa mnom ovdje ostali čovjek koji mi nije učitelj, pošto ne znam da učim, ali čovjek koji je puno radio po mom poslu, moj kolega Boro Kontić. Što su ovdje sa mnom moje Žana Misović, Nada Pekuša Stojaković, što je tu Manuel Tomić, što su tu kolegi iz Oslobođenja i tako dalje. Jer su oni, ona odluka koju bih ja u sebi sigurno imao, da su kojim slučajem Bošnjaci se popeli na brda da na ovakav način traže pravdu. Hvala im na tome. I neće više za kraj, radim i živim u uvjerenju da će doći dan kada ću napisati svoju, za sve nas, najljepšu najavu i odjavu. Hvala vam lijepo.